Ova anketa provedena je među putnicima na trajektnoj liniji koja je bila jedina linija između Zadra i Preka na otoku Ugljanu, zapravo cijelog otoka Ugljana, u zadnjem tjednu ožujka 2015. godine. Nakon toga linija se podijelila na dvije linije. Trajekt je izmješten u luku Gaženica na strani Zadra, a u gradsku luku je uvedena brodska linija. Glavni razlog zašto je ova anketa provedena je da bi mogli vrednovati koliko je dobar novi plovidbeni red, odnosno miks linija za brodskih, za gradsku luku i trajektnih za luku Gaženica. Pa pogledajmo kako možemo odrediti gdje gravitiraju putnici i koliki udio putnika će koristiti brodsku liniju, a koliki trajektnu liniju za luku Gaženica. Ovdje smo iz podataka o tom, ovdje smo izdvojili podatke o tome gdje putnici koji koriste parking u Zadru imaju parkirano vozilo. Možemo vidjeti da jedan dobar dio putnika koji imaju vozilo parkirano u Zadru je parkirano u samoj blizini trajektnog pristaništa bivšeg, a sada brodskog pristaništa u luci, gradskoj luci Zadar. Dok je dobar dio putnika, vidimo ovdje, jednoznačajno udio putnika i ovdje, koristio parking koji se ne naplaćuje u blizini gradske luke. Dakle, taj dio putnika ne želi plaćati parking i u slučaju naplate parkinga vjerojatno će migrirati k onoj liniji koja, k onom mjestu, k onoj luci koja nudi u blizini besplatan parking. Ovaj dio putnika koji je plaćao parking u Zadru je relativno malen, znači koji se parkira u ovom dijelu blizu samog trajektnog pristaništa i iznosi oko 5% ukupnog broja putnika. Za putnike koji ne koriste vozilo u Zadru, dakle niti parking, niti su sa vozilom u trajektu, ovdje je prikazana njihova odredišta sa bojama, kao što sam ranije spomenuo. Ove bijela polja, u njima gotovo da tamo gotovo da i nema putnika koji idu. Svjetlo ljubičasta boja označava relativno malu frekvenciju putnika, odnosno broj putnika koji ide u te dijelove Zadra, dok vidimo ovdje najveći dio putnika je išao na poluotok u samoj blizini ili na drugo mjesto u samoj blizini gradske luke Zadar. Sa kružićem je dakle označena gradska luka Zadar, kamo je ranije vozio trajekt, a sada vozi brod, a svojim drugim kružićem luka Gaženica, kamo je izmješten trajekt. Sa plavim kružićima označena su područja do kojih putnik može doći pješke u roku od oko 15 minuta nakon što se iskrca u luci Gaženica i luci Zadar. Vidimo da ovaj kružić, mjesta koja su dostupna u 15 minuta pješke, iz gradske luke Zadar pokriva jedan velik dio putnika. Posebno su ovdje označene SIX-evima mjesta srednjih škola, dakle ovo su lokacije srednjih škola u Zadru. Tako da onaj dio da srednjoškolci zapravo gravitiraju opet luci Zadar, jer vidimo da su te lokacije bliže gradskoj luci Zadar. Sa smeđom i sa svjetlo-zelenom bojom označene su, odnosno schematski su skicirane linije autobusne u Zadru, linije lokalnog autobusnog prijevoza u Zadru. Ovo ovdje mjesto je lokacija autobusnog kolodvora u Zadru, odakle kreću i odakle gdje završavaju sve autobusne linije. Vidimo da samo ovaj jedan mali dio autobusnih linija zapravo pokriva ovaj desni dio karte grada Zadra. Do autobusnog kolodvora vozi
direktna linija iz Luke Gaženica. Tako da putnici iz Luke Gaženica mogu korištenjem autobusa dosta brzo doći do autobusnog kolodvora i zatim autobusnim kolodvorom dalje u ostalu lokaciju u Zadru. Međutim, sve ove linije koje su označene sa smeđom bojom prolaze ovdje relativno blizu gradske luke Zadar. Tako da je zapravo putnicima bliže i brže prošetati se 5 do 10 minuta do stanice lokalnog prijevoza i zatim recimo odavdje, to je lokacija poznata kao Mala pošta, sjesti na autobus i zapravo tako brže mogu doći do svih ovih lokacija koje se nalaze lijevo na karti grada Zadra. S obzirom na ovo što sam spomenuo, možemo podijeliti Zadar na dva dijela. Po 20. ovdje stupcu, desno od 20. stupca, putnici koji idu u ovaj desni dio grada vjerojatno gravitiraju luci Gaženica, a putnici koji idu u ovaj lijevi dio grada gravitiraju luci Zadar. Vidimo da su među njima svi srednjoškolci i jedan veliki dio putnika koji ne koriste vozilo u Zadru. Naime, putnici koji koriste vozilo u Zadru, oni moraju ići u luku Gaženica s obzirom da tamo vozi trajekt. A svi ostali koji su pješke, koji ne koriste vozilo u Zadru, oni imaju izbor ili ići u luku Gaženica ili ići u gradsku luku u Zadar. Kad usporedimo broj putnika koji gravitira gradskoj luci i broj putnika koji gravitira luci Gaženica uz pomoć ove karte, možemo vidjeti da oko 52% putnika čine oni putnici koji su bez vozila u Zadru, koji nisu s vozilom na trajektu i koji gravitiraju gradskoj luci. K tome još 11% putnika čine srednjoškolci koji iz prethodne grafike također jasno gravitiraju gradskoj luci Zadar, tako da oni zapravo gravitiraju brodskoj liniji. Vidjeli smo autobusne linije u Zadru su važan razlog zašto ovaj velik dio putnika gravitira gradskoj luci Zadar i brodskoj liniji. Trajektnoj luci Gaženica gravitiraju na svi oni putnici koji su s vozilom na trajektu, što je oko 21% putnika, i korisnici parkinga u Zadru. Naime, u blizini trajektne luke Gaženica je dosta velik parking. Međutim, nedavno je uvedena naplata parkinga. S obzirom na ranije podatke vidjeli smo da dok je trajekt bio usmjeren na gradsku luku Zadar, samo je 5% putnika, ukupnog broja putnika, imalo vozilo parkirano u onom dijelu u kojem se vršila naplata parkinga, a svi ostali, dakle 6% putnika, je parkirao vozila u dijelovima grada gdje se ne plaća parking. Tako da od ovih 11%, nakon uvođenja parkinga očekujemo da oko 6% putnika možda bi se mogao vratiti korištenju brodske linije u blizini gradske luke Zadar i parkirati se ne u blizini gradske luke, nego nešto dalje kako bi izbjegli naplatu parkinga. Samo jedan mali dio putnika koji nisu s vozilima ili koji ne koriste parking gravitira ovoj trajektnoj liniji sa odredištem i polazištem u luci Gaženica, to je oko 6% putnika. Kad rezimiramo sve zajedno, vidimo da gradskoj luci Zadar gravitira, mogli bismo procijeniti, oko 60 do 70% putnika, dok oko 20 do 30% putnika i naravno sva vozila gravitiraju luci Gaženica u kojoj je sad izmješten trajekt. Možemo to usporediti s podacima o prometu na ovim dvijema linijama koje su uvedene u mjesecu travnju. Dakle, ovo su podaci iz zadnjeg tjedna u travnju o udjelu putnika koji koriste brod, odnosno trajekt. Ovdje je potrebno zapaziti da je broj vožnji trajekta veći od broja vožnja broda u svakom pojedinom danu. Naime, samo je oko 18 brodskih linija
koje voze na, od preka do gradske luke i natrag, dok je veći broj, dakle 30 vožnji trajekta iz Luke Gaženica u preko. Tako da očito postoji jedan dio vožnji kad putnici ne mogu zapravo birati brod, nego moraju ići trajektom. Međutim, kad ovdje vidimo sumarne podatke, ispada da tokom radnih dana veći dio putnika doista koristi brod i za gradsku luku Zadar, dok nešto više, malo više od 40% putnika koristi trajekt. Petkom, subotom i nedjeljom manji broj, smanjuje se udio putnika koji koriste brod. Možda dijelom zato i što je značajno manji broj putovanja brodskih, dakle manji broj brodskih linija, a veći broj, a broj trajektnih linija se smanjuje, ali ne toliko. Dakle, podaci potvrđuju da je veći broj putnika koristio brod i prema gradskoj luci Zadar, a manji dio putnika je koristio trajekt. Ovi postupci se nešto razlikuju od onih koje smo predvidjeli ranije, dakle ovdje predviđamo 60 do 70% putnika na, koji gravitiraju gradskoj luci, a 20 do 30% putnika koji gravitiraju luci Gaženica. Međutim, to treba staviti u kontekst broja vožnji. Naime, imamo veći broj trajektnih vožnji, a manji broj brodskih vožnji. Pokušajmo malo detaljnije pogledati tu činjenicu. Svaki dan iz Preka isplovljava i brod i trajekt oko 1 sat popodne. Samo nedjeljom nemamo trajekt u 1 sat popodne, nego najbliži je trajekt u 12:15. Kad pogledamo sumarne podatke za cijeli tjedan, zadnji tjedan u 4. mjesecu 2015. Vidimo da je brod koristio 61% ovih putnika koji su oko 13 sati polazili iz Preka, a trajekt malo manje od 40% putnika koji su polazili iz Preka. Dakle, to je već bliže onom našem predviđanju koje smo naveli da oko 60 do 70% putnika gravitira brodu, a 20 do 30% putnika gravitira luci Gaženica. U ovo vrijeme, dakle u tom mjesecu travnju, još se nije naplaćivao parking u Zadru, tako da vidimo, tako da vjerojatno ovih 6% putnika još nije imalo potrebu migrirati prema gradskoj luci Zadar. Možemo vidjeti još jedan zanimljiv efekt. Radnim danom iz Zadra isplovljava trajekt, dakle sad iz gradske luke Gaženica, u 16:40, u 18 i 19:30. Brod iz Zadra vozi rijeđe, vozi samo u 16:45 i 19:35. Pitanje je što se događa sa svim onim putnicima koji su ranije putovali sa trajektom iz gradske luke Zadar u 18 sati. Da li su se oni u cijelosti prebacili na trajekt koji isplovljava iz Gaženice? Odgovor je ne. Pogledajmo ovdje podatke iz 2015. i 2014. godine, zadnjeg tjedna u 4. mjesecu. Ovdje imamo broj putnika u srijedu, četvrtak i petak na trajektnoj liniji iz Zadra u 18 sati. U 2014. ta linija je isplovljavala iz gradske luke Zadar, a u 2015. je prebačena na trajektnu luku Gaženica. Vidimo da je 2015. značajno manji broj putnika nego 2014. Dakle, pogledajte ovdje. Svi oni putnici koji su 2014. putovali trajektom u 18 sati, nisu se premjestili, nisu odabrali putovati sa trajektom u 18 sati iz Gaženice u 2015. godini. Jedan značajan dio njih je ili promijenio svoje planove ili čeka brod iz Zadra u 19:35 ili uspijevaju ranije završiti sa svojim obavezama i koriste brod u 16:45. Ovo nam pokazuje da doista jednom dijelu putnika ne odgovara ta nova luka i novo mjesto
polaska i nova luka koju koristi, kamo je upućen trajekt iz Zadra u 18 sati. Toliko da mijenjaju svoje rasporede i biraju brod koji im zapravo ne odgovara, jer kreće nešto više od sat vremena prije ili nešto više od sat vremena nakon onog vremena kad su, kojim zapravo odgovara za njihovo putovanje, to je u 18 sati. Dakle, ovi udjeli koje smo vidjeli gore u prometu, oni su pod utjecajem činjenice da za brod imamo manji broj vožnji, a za trajekt imamo veći broj vožnji. U slučaju da imamo veći broj vožnji brodskih, sigurno bi imali i veći udio putnika koji koristi taj brod.